Pozdrav slušateljima. Ja sam Alvize, a ovo je Ex Tenebris Vox, ili ti glas iz tmine, audioblog poetske, filozofske i kritičke riječi. Aqua Alta 2004. Sam u magli Dorsodura, on gaca smradnim poplavljenim kalama, put stara oronula hostela, dok na lagunu pada kišna noć, u želji da još jednom osjeti topli dah i u uhu čuje nježni jecaj meke Helenke.